Evo, odigrali smo i drugi turnir Lige Prvaka i mislim da možemo biti nakon dva turnira zadovoljni sa tim drugim mjestom u skupini. Međutim, eto, dogodio nam se taj jedan teški poraz proti proreka u Italiji. E, sigurno je da ostavio jedan veliki ožiljak na svima nama i da ćemo dugo pamtiti to jednu školu koju su nam održali ali mislim da mi stvarno tu utakmicu nismo bili pravi jedno jedno veliko razočarenje smo doživjeli i u sljedećim utakmicama ćemo se potruditi da što prije zaboravimo taj poraz, da svim navijačima Juga se to nekako iskupimo s novim pobjedama i trofejima u što ne sumnjam da ćemo ostvariti.